Dino Halilović i od danas sam novi igrač fudbalskog kluba Velež. Dakle, Dino, prije svega dobrodošlica u fudbalski klub Velež i u grad Mostar. Nadam se da se lijepo osjećaš. Hvala na dobrodošlici, osjećam se super. Evo, s obzirom da je finiš prelaznog roka, za početak ću te pitati kako se u stvari pojavila mogućnost i kada da dođeš u Velež i kako je došlo do saradnje? Pa došlo je do saradnje tako što poznajem od prije trenera Klaforića, on me vodio u Dinamu u omladinskom pogonu i kako on prati iz Hrvatske i Zagreba i prati hrvatski nogomet, tako je i poznaje mene dobro i tako smo stupili u kontakt, tako što je on postao šef stručnog stožera ovdje i kada sam čuo da postoji interes Veleža, nisam dugo razmišljao, znam da je ovo klub sa velikom tradicijom, s odličnim navijačima i evo, kao što sam rekao, super se osjećam i sretan sam što sam ovdje. Za tradiciju znaš, za navijače znaš, koliko si upoznat sa trenutnim Veležovim timom i sa kvalitetom Premijer lige Bosne i Hercegovine? Pa mogu reći da poznajem prije svega BiH ligu, puno bivših suigrača i prijatelja je igralo ovdje igra, tako da često pratim BiH ligu i poznajem neke igrače Veleža. Nisam igrao, igrao sam samo s Orećom neki kratak period u Lokomotivi, a ostale igrače ću poznati. Što možeš obećati navijačima nakon potpisa ugovora i kada te možemo očekivati na terenu, u timu? Pa ja se nadam što prije, osjećam se dobro, zdrav sam, mislim da sam spreman i možete očekivati prije svega profesionalnost, borbenost i mislim da s to dvoje onda će doći do izražaja kvaliteta i pobjede. Hvala ti. Hvala vama.